Porodica Milana Mašanovića sa petoro djece ostala je bez krova nad glavom u požaru koji je za 15 minuta sagorio do temelja njihovu trošnu kuću i svu imovinu. Predsjednik opštine Bar, dr. Zoran Srzentić, obišao je Mašanoviće vrlo brzo nakon požara, uručio im jednokratnu pomoć, a zatim je organizovao i donatorski sastanak sa barskim privrednicima. Već na prvom sastanku sakupljeno je 20.000 eura i formiran organizacioni odbor kojeg su činili poznati privrednici Hilmo Franca, Goran Đurović, Mino Kalamperović i Goran Pajković. Obećali su da će kuća biti završena za 2 mjeseca i to su i ostvarili. Sreća se ponovo vratila u vrijednu i složnu porodicu Mašanović. Cijele Crne Gore kuća u srcu, a posebno od privrednika grada Bara, njih 16 koji su učestvovali, a da nije bilo predsjednika opštine grada Bara, doktoru Srzentiću, što se zahvala. On je prvi pomogao i predsjednik mjesne zajednice Crmice, Đuro Marković, koji je prvi sve to organizovao sa pomoć predsjednika opštine grada Bara, doktora Srzentića. Hvala im od srca i privrednicima grada Bara. Danas nam je puno srce. Kuća gori, nijem sve jedno. I sad kad sam pred ovom velikom kućom, meni je puno srce i hvala svima, vjerujte. I prvo hvala gradu Baru i svim što moj suprug kaže, privrednicima i njegovoj firmi. I gospodinu Kalamperu, školi. Uglavnom, svijama hvala. Petoro djece Mašanovića, Gospava, Ilija, Filip, Dijana i Anđela, rekli su nam da danas imaju mnogo ljepši dom nego ranije. Zadovoljna sam i ne znam kako da opišem to zadovoljstvo. Pa stvarno mi je puno srce i presrećan sam gledajući i ovu djecu i domaćina sa njegovom suprugom, a sjećajući se prije 3 mjeseca kojim smo povodom došli ovdje, kada je velika nesreća zadesila porodicu Mašanović, ali smo tada u toj nesreći rekli da ćemo napraviti novu kuću porodici i da je sva sreća što niko nije stradao, a kuća će se napraviti. Kuća je napravljena, ja zahvaljujem svim privrednicima grada Bara koji su se odazvali ovoj akciji i danas stojimo pred jednom prelijepom kućom, novim domom porodice Mašanović i gledamo ovu prelijepu i presrećnu djecu i onda nam je svima srce puno. Shvaćam zadatak predsjednika mjesne zajednice da je predsjednik svih građana i da je u službi građana i da se mjesna zajednica isključivo bavi socijalnom politikom svojih građana, infrastrukturom i sve ono što je potrebno da čovjek živi i da bitiše. Ja sam danas osjećam ovdje pred ovom kućom ko da je moja kuća. Ushićen, radosan, ja ne mogu reći kao oni, ali sigurno kad sam došao ovdje, mogao je neko da primijeti i suzu u očima, ali to je suza radosnica kad sam vidio šta je sve urađeno i šta je ova porodica dobila i to zasluženo je dobila. To je vrijedna porodica. To je porodica koja živi u svome radu, zadesila je nesreća. Za izgradnju kuće sakupljeno je 50.000 eura, a najviše novca, 15.000, donirala je barska kompanija Kalamper, koja je bila i izvođač radova. Ponosan sam na privrednike Bara i na moju firmu što sam u situaciju, sretan što sam u situaciju da sam mogao da pomognem. Obećao sam bio da će biti kuća završena za 2 mjeseca. Kuća je u roku završena za 2 mjeseca. Non stop su nas obilazila djeca, častila sa osmijehom na licu i veće je to bogatstvo. Bar i njegova solidarnost pobijedili su po ko zna koji put ljudsku nesreću i patnju.